Topli ljetni dani nekako imaju svoj poseban ritam. Jutra počinju polako uz kafu ispod naše stare jabuke, a onda se sasvim neprimjetno pretvore u dane ispunjene sitnim poslovima, vrtom, porodicom i ponekim lijepim iznenađenjem. Dobrodošli u još jedan vlog iz našeg svakodnevnog života u Bosni i Hercegovini. Moje ime je Đedemina i nadam se da ćete uživati u novom videu. Naš dan, kao i mnogo puta do sada, započeo je jutarnjom kafom u hladu stare jabuke. Dok smo polako ispijali prve gutljaje, vrt se već budio zajedno sa nama. Paradajz ispod balkona iz dana u dan sve više napreduje, a cvijeće je ovih dana u svom najljepšem izdanju. Nakon jutarnjeg odmora došlo je vrijeme za nekoliko kućnih obaveza. Prljavo posuđe završilo je tamo gdje mu je i mjesto, u mašini, a ja sam se bacila na pripremu vrganja koje su nam prije nekoliko dana poklonili naši dragi komšije Selma i Fahro. Na malo ulja propržila sam crveni luk, dodala vrganje, malo soli, a pri kraju mlijeko i kašiku brašna. Još nekoliko minuta lagano kuhanja i ručak je bio spreman. Nakon kuhanja ponovo sam završila tamo gdje najčešće i budem kada je lijepo vrijeme, u vrtu. Počupala sam travu koja je odlučila da se useli među paprike bez ikakve dozvole, a usput se tu našla i pokolja mrkva. Vrijeme je bilo i da uberem rukolu kako bi nekoliko narednih dana čekala u frižideru.
Evo dobro kako ste vi. Dok sam ja uređivala gredice i posude, Armin je već vezao paradajz ispod balkona. Paradajz raste iznenađujuće brzo, pa ga ovih dana treba često obilaziti. U blizini drvene garaže procvjetala je i lavanda koju sam prije otprilike neke 3 godine uzgojila iz sjemena. Uvijek mi bude posebno drago kad vidim koliko je narasla iz onih sitnih početaka. Na zapadnoj strani dvorišta raste i jedna druga vrsta lavande. Nju sam kupila prije 9 ili 10 godina u našoj staroj cvjećari Ruža u Banovićima, koju i danas sa puno ljubavi vodi naša prijateljica Alma. Lijepi osjećaj kada biljke ostanu dio našeg doma toliko godina. Kod drvene garaže ubrala sam još malo rukolije i svježeg lasca. Na tom dijelu dvorišta uspjela sam razmnožiti još nekoliko lavandi koje će uskoro krasiti druga mjesta u našem vrtu. Nakon toga vezala sam i ružu penjačicu kako bi nastavila rasti baš onako kako sam zamislila. Kada je sve bilo gotovo, gredice su odmah izgledale mnogo urednije, a vlazac je rukolu dobro sam oprala, dio ostavila za nas u frižideru, a dio podijelila. Uvijek mi je nekako posebno drago kada iz vrta možemo podijeliti nešto domaće. Prije nego što smo završili radove za taj dan, ostalo je još malo plevljenja oko hortenzija. Čini mi se da u vrtu uvijek postoji još samo jedan mali posao, a taj jedan mali posao obično povede još 2 ili 3. Predvečer smo otišli na stadion u našem gradu kako bismo pratili utakmicu naše reprezentacije. Večer nam je uljepšala jedna veoma draga gospođa koju nismo poznavali, ali nas je počastila ukusnom rođendanskom tortom, a malo prije toga na velikom ekranu pojavila se i rođendanska čestitka za Emila. Pa ako slučajno gleda ovaj vlog, sretan rođendan i od nas uz malo zakašnjenje. Na prvu stativu, ponovo na samopouzdanje naših Novu utakmicu treba apsolvirati, zaboraviti čim prije. Sutradan smo jutro ponovo započeli kafom. Armin je konačno stigao pogledati moj novi vlog, a mene je u isto vrijeme čekala dobro poznata hrpa veša za slaganje. Nedugo nakon toga krenuli smo na mali porodični odmor. Naš auto je trenutno na popravci, pa smo ovaj put koristili Svekrov Gold dvojku. Prvo smo otišli po njega, dok je djevjer već ranije stigao na izletište kako bi nam sačuvao mjesto. Vikendom tu zaista bude puno ljudi koji baš kao i mi traže malo mira u prirodi. Hoće možda da gljiva nam bere, jel? Neki su cipelama u prirodu. Evo, šiće napraviti. Ma nema, reci. Ej, više pa ti isposti. Po dolasku smo se smjestili u hlad šadrvana.
Pogled na okolnu prirodu bio je predivan, posebno iz zraka. I couldn't ask for Ovog puta muškarci su preuzeli kuhanje. Pripremali su gulaš u kotliću, brinuli se za vatru i kafu, dok smo Jetrva i ja odlučile iskoristiti priliku i odmoriti. Moram priznati da nam je ta podjela poslova sasvim odgovarala. Jel brata isto? Jel sabune? Ozbiljno. Baš je slatko. Kola, nema će sjest, ali sam nekako. Jo, perem, baš je super. Ne mi kretam samo nam čoša. Nemoj. Do mene. Baba. Sada to staviš. Šta kaže sad? Ko te to nauči? One što zdjelaš, što je ovo se ne raskuda. To svoje. Just comes and drifts away. Saw the sun in distance, looked like a burning coin. Saw the sun in the distance, looked like a burning coin. Lord, I don't need no preacher, just that dust roll the joint. Now I'm rolling through the valley, wind hums through my head. Yeah, I'm rolling through the valley, wind hums through my head. You can't tell my woman I'm gone, and I ain't coming back. U jednom trenutku svekar je nestao. Vratio se sa punim rukama šumskih džanarika. Naravno, to je bilo sasvim dovoljno da i nas dvije krenemo u potragu za tim drvetom. I vrlo brzo smo ga pronašle. Jetrva je brala one malo kiselije, a ja sam se držala slatkih. Odlična podjela, bez ikakvog dogovaranja. Usput smo primijetile i divlje trešnje, šljive koje još nisu sazrele i još jednu vrstu džanarike, ali nama su se ipak više dopale ove krupnije. Nedugo zatim stigao je i svekar
i moram priznati da nam je vrlo brzo pokazao kako se džanarike beru mnogo brže nego što smo nas dvije uspjele. O, mašala, vidiš li ta rodila. A vidi gore. Gledaj šta je Sajo nabrao. Da, tu daj, ti drži kez da ne bere. I ove su gore kod dobre malo kise zato što su pozele. Novi Ali su nama bolje nadošle. ja više volim ove ovamo. Nemoj Sajo, past, eto tu gotovo si pao. Boga mi, ako pukne ti ode dole. Da me pusti svoj međa. Vidiš oni gore, da si više na svoj. Čovječe, baš je rodila. Nakon berbe kese su bile pune, a primijetila sam još jednu zanimljivost. Pored svekrovog golfa dvojke sada se pojavio još jedan crveni golf dvojka od djeverovih sinova. Izgleda da golf dvojka kod nas jednostavno nikada ne izlazi iz mode. Misliš? Meni to više liči na šljivu. Ma šljiva mi Ernesa. Šljiva sigurno. Ostatak dana proveli smo uz razgovor, ručak, kafu i uživanje u prirodi, a predvečer smo krenuli nazad. Pa mirno, znaš, nema. Znao sam dođem kući, parkiram se, okrenim pola jednom god parkiram. Znaš. Evo dženeve viče, ovo da ispodu mi se... Ja. Parkiram se, vamo. Jeste lijepo zeleno. Sam poželio vam pješke proći. Pošu. Smo krenuli nazad. Prvo smo svekra odvezli njegovoj kući i usput obišli naš vrt. Jesi, Bogan, pravo mašala se.
Nije Nikola, ne znam koja je ovdje bila. Ali će biti, ovo je crna ona. Ovo ti je ovako A isto. imam? Vrećice. Ja. Ovo ti je isto, evo u dolu. Koja mi ovo? Nije Nikola, sam vidim. Zelena ona. Evo, oni su sad dva gotovi. Sljedeće, ja mogu... Lijepe su i one. Hokkaido su ovo, ja mislim. Ste navikli Ekstra, boga. Jesi, boga. Grašak je... Daj za kako. Jesi, drago, hvala vam. Vidi malo paradezić. Ovo ovdje? Eto, dva sam prvo, ali ja posio. Naš. Ja, od naše, ja. I u tebe vidi već počeo, ovdje rola. Pa, tu kad smo mu dali prva dva, ena što smo donijeli, što smo ostavili. Godinama nije aktivno. Na breskva rodila. Ja. Eto, ona ima i na onom svijetu se vape. Ko Bog da. Imamo još. Vike, jedan dan kad dođeš, treba mogu. No ja, hajde ima koliko ima, alhamdulillah. Da si. Jest lijepo. Pa lijepo, vidi sad kad vidi i novi. Ako bere i tešanja i njih. Jest, maša. Ovako, kazaoći. Lijepo, pravo. Vidiš, igrođe što je za zlopodaj. Jest. S ove strane još. Jest, maša, baš je rodila. Vidiš ti, kako je okej. I sve komplet ovako. A vidiš, još je malo jače ovo. Tako se stavio i sagneš, jel? Sve ovako, evo. Iza ovako, svako tu pusti, to dosta pusti. A ne zaljevaš ovo ostalo, jel? Sve zalijem. Krompir, buranija, to ništa. Ništa za to, ništa to. A ne treba to Svakako. nadirati ništa. Allah te nagradi. Dobar je krompir, je sigurno. Jest. Dobar je ovako, kako će sad biti. Kako će biti u zemlji, vidjet ćemo, ja. Ovo je babo višnje, ali? Meda, a imamo, evo. Allah te nagradio. Hvala, onaj, mogu da dva, niko nam ponese. Kome ovo save? Jedan po jedan nam. A odakle ti ovaj med? A sad Hava uzeo ovdje svoji neki Svirskovića. I šta uzeo i nama po jedan i sebi jedan, jel? Allah te nagradi. Hajde, ponese. Na rastanku nam je poklonio po teglu domaćeg meda. Jedna nama, jedna djeveru, a jednu je sačuvao za sebe. Eto sad, vidimo se, Allah mane te. Poslije smo svratili kod djevera gdje smo nastavili naše malo porodično druženje. Iskoristila sam priliku da snimim njegov ribnjak. Ja. One najveće ribe očigledno nisu bile raspoložene za kameru, ali zato su one manje bez ikakvog problema izlazile na površinu. Otkako sam došla za svog Armina, djever je uvijek volio provoditi vrijeme pecajući. Ove godine počeo je ostvarivati jednu svoju veliku želju i izgradnju ribnjaka pored kuće. Već sada ima mnogo planova za njega i vjerujem da će to jednog dana biti još jedno lijepo mjesto gdje ćemo svi zajedno provoditi vrijeme.
Dok je sunce polako zalazilo, Armin je ostao još malo sa bratom i bratićima, a ja sam se vratila kući. A sad se bolje vidi. Naš vrt pod svjetlom lampica uvijek izgleda nekako posebno, a miris lavande tada se još više osjeti. Cijelo dvorište postane potpuno mirno. Popela sam se na balkon i sjela da malo odmorim. Baš tada nas je komšenica Selma ponovo iznenadila. Ovog puta donijela nam je još jednu, još veću zdjelu svježih vrganja. Izgleda da ćemo ih ovih dana jesti češće nego što smo planirali. Blago nama. Komšije, gljive, sve karmed. Ja, jes, rodilo je ove godine, pravo. Nedugo zatim pridružio mi se i Armin, a prije spavanja još jednom smo prošetali vrtom. Volim te kratke večernje šetnje kada se čuju samo cvrčci, mirisi cvijeća postanu još intenzivniji, a cijeli vrt kao da se polako sprema za novi dan. Na kraju sam vrganje prebacila u veću zdjelu kako bi sačekali neku novu pripremu. I tako su prošla još 2 sasvim obična, ali nama veoma lijepa ljetna dana. Dana ispunjena vrtom, porodicom, prirodom, domaćom hranom i onim malim trenucima koji se ne planiraju, a upravo oni ostanu među najljepšim uspomenama. Hvala vam što ste i ovaj put bili sa nama. Vidimo se uskoro u novom vlogu.